Institut Ruđer Bošković od 2006. sudjeluje u znanstvenim projektima Europske unije. Zahvaljujući upravo europskim projektima, proširili su informatičku infrastrukturu instituta. Prošloga tjedna na Institutu Ruđer Bošković održan je e-Science dan, gdje uz predstavljanje rezultata europskih znanstvenih projekata u kojima sudjeluje institut, te rezultata programa Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa, distribuirana obrada podataka i znanstvena vizualizacija. Otvoreno je i novo grid sjedište instituta te laboratorij za znanstvenu vizualizaciju. Iako Hrvatska još uvijek nije u Europskoj uniji, hrvatska znanost je od 2006. godine aktivna članica Framework programa, te kontinuirano radi na znanstvenim projektima. Institut Ruđer Bošković ima najviše projekata iz Europske komisije kad gledate znanstveno-istraživačke projekte u odnosu na ostale institucije. To je naša strategija i projekte u kojima ćete danas vidjeti doktora Skale i ovaj laboratorij za optoelektroniku je zapravo jedan od najaktivnijih na Institutu Ruđer Bošković. Ja mislim da je doktor Skala već dobio 5 do 6 europskih projekata kroz Framework program 6 i Framework program 7 koji je sad aktualan. Otvaranje novog grid sjedišta dio je nadogradnje postojeće e-infrastrukture i infrastrukture instituta, čiji je razvoj započeo još 2001. godine, a riječ je o jednom od 5 nacionalnih grid čvorišta u sklopu Hrvatske nacionalne grid infrastrukture, koja predstavlja zajednički resurs znanstvene i akademske zajednice, te temeljnu infrastrukturu za znanstvena istraživanja, primjenu novih tehnologija i povezivanja hrvatskih znanstvenika sa europskim. Jako kompleksan sustav. Grid vam je možda ovaj čas najkompleksniji ICT sustav koji je izgrađen ikada na zemlji. To vam je sustav što su izgradili 300 institucije Europe sa ogromnim financijama Europske zajednice i komisije uz nacionalnu potporu u pogledu hardvera. I ono što je značajno da smo mi na vrijeme zajedno sa ostalima u Europi prepoznali potrebu i našli načina za realizaciju. Sudjelovanjem na europskim projektima hrvatski znanstvenici aktivno razvijaju znanost van granice Hrvatske, a na taj način dolaze i do europskih kapitalnih resursa za izgradnju infrastrukture, što zbog odličnih rezultata na projektima Europska komisija odobrava. No, važno je napomenuti da se koristi hrvatski intelekt. Kroz ovakve projekte napreduje i generički razvoj. Nacionalnu grid infrastrukturu, KRO NNG, kao dio generičkog razvoja, aplikativno koriste svi znanstvenici, a 40% kapaciteta troši Institut Ruđer Bošković. To je tehnologija koja omogućuje rješavanje kompleksnih problema. Nema znanosti više bez ove tehnologije. Ovo je nužno, potrebno u svim područjima. Bez obzira je li kemija, fizika, da li je to medicina ili bioinformatika, e-science koja se temelji na gridu je tehnologija današnje, sutrašnjice, neminovna za uspješan znanstveni rad. Uz novo grid sjedište svečano je otvoren i laboratorij za znanstvenu vizualizaciju. Aktivnosti laboratorija za znanstvenu vizualizaciju bit će usmjerene na korištenje postojeće e-infrastrukture instituta i infrastrukture instituta za izradu 2D i 3D vizualnih objekata koji bi trebali pomoći u razumijevanju složenih masivnih numeričkih prikaza znanstvenih zamisli. Taj laboratorij je opremljen tehnološki da može vizualizirati u 2D i u 3D sve naše potrebe, sve naše zamisli. I ono na čemu mi sada radimo, to je vizualizacija mikrosvijeta, dakle vizualizacija onoga što ne vidimo mikroskopom, uređajima, fotoaparatom itd. Vizualizacija mikrosvijeta na razini od nanometra u prostoru i pikosekunde u vremenu. Dakle, taj materijalni okoliš i vremenski procesni tijek se može jedino na računa gridu izračunavati, a onda na ovakvim vizualizacijskim periferalima prikazati. Sofisticirana 3D znanstvena vizualizacija omogućava praćenje i intelektualno djelovanje u realnom vremenu na radne i stvaralačke procese, formalizaciju problema na daljinu, virtualnu kompresiju prostora ili formiranje projektnih timova na globalnoj razini.
Ovaj čas mi možemo raditi trodimenzionalni model proteina, raznih kristalografskih struktura materije, procesa u protocima, raznim dinamičkim stanjima itd. Dakle, sve to u 3D, tome je poanta. I ono što nam slijedi sada, sljedeće da se radi interakcija sa takvim vizualnim strukturama. Profesor Skala je sa svojim mladim timom suradnika uspio napraviti 3D skulpturu akademika Supeka, što je pravo desktop kiparstvo. Izrada u dizajnu i realizaciji trajala je 7 dana, a skulptura je napravljena u oko 5000 slojeva. Propustili ste neki prilog ili želite još jednom pogledati neki zanimljiv prilog iz naše emisije? Potražite nas na YouTube-u. U bilo koje vrijeme s bilo kojeg mjesta na e-Hrvatska TV kanalu možete pogledati prijašnje emisije www.youtube.com/e-hrvatska-tv.